Leskovića košta 30 eura. Moje sinje. Da. Radiće se po narudžbi. Da. To ima iza sva dosadašnja mjesta koja smo posjetili. I misli da je cijena od 30 eura pristojna. Jer bez inače košta 20 eura, znači 10 eura ide u humanitarnicu. Kome se ne sviđa boja, neko farba rukave. Pa može svašta. Zašto pa boja je fantastna. Možete ići igrati. Wow. Tako mi moje ime Dorijan Vrkić iz Labina, vozim za Istrabu. Ja, daj. Ti ima za 26-icu, kamo za 29-icu. Kumu, vidi, vidi. Dobar dan, ovo je naš budući svjetski prvak. Ja sam Vinko. Tiho, nemoj govoriti ime jer će biti iznenađenje. Kad budeš svjetski prvak, onda će se nek dan prezime. 2014. svjetski prvak. Kuhar, vozin, stazu de lan, sve, sve, nema. Multipraktika. Feel you catch the light of it.
opet snimati zadnji put spavao kad smo. Cijelu noć. Cijelu noć? Da, a ja sam cijelu noć gledao filmove. Pa ti filmove, boj tamo fini, doćemo više kad duru vrime na rezultati. Daj ovo mi, daj, digni mi ovo. Čekaj. Zahvaljujem se sponzorima Zimske lige, Popu, našem predsjedniku, Grobničkoj državi i to je to. Republika Grobnik!